prijatelja, pa i sugrađana, koje ću sad redom pozvati. Prije svih, tu je naš gradonačelnik Ivan Radić. S nama je i župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. Društvu svojih najbližih, puno sreće i zdravlja. Hvala vam. Pozivam i župana Anušića da nas pozdravi i on. Ja se pridružujem pozdravima i pozdravljam cijeli Osijek i želim mu sretan rođendan gradu Osijeku i svima onima koji žive u Osijeku i koji se osjećaju kao Osječanima. Do 236. Zaista velika brojka svjedoči o bogatoj povijesti grada Osijeka upravo u ovoj njenoj povijesnoj tvrđi.